Maštate o sobi i snova. Lesnina, kreirajmo dom zajedno. Iako ova spavača soba na prvu izgleda kao da je ispunjen svaki njezin kvadrat, čini se da malom reorganizacijom prostora možemo pronaći još koji kvadrat viška. U ovom slučaju maknuli smo komodu, maknuli smo iza sebe tako da otvorimo pogled i u ovu centralnu zonu smo smjestili kutak za odmor, za čitanje i uživanje. U kutak za odmor unesene su dvije fotelje različitih dezena, te jedan klub stolić čiji drveni furnir prati drvene detalje u ostatku spavače sobe. Nekoliko knjiga, dekoracija i spavača je soba dobila novi kutak za odmaranje i opuštanje. U ovoj sobi smo koristili dva različita materijala, odnosno dvije različite ovoga dekora u tapeti i fotelji. Naravno, to je vrlo teško uskladiti, ali koliko toliko bi trebalo paziti na neke osnovne boje koje se nalaze na tapeti, odnosno na fotelji, na taj način napraviti neku dobru simbiozu između ta dva elementa u prostoru. Ono što je foteljama zajedničko je njihov oblik, pa različiti dezeni daju dodatnu razigranost prostoru. I u ovoj spavačoj sobi element viška bila je komoda. Na njezinom smo mjestu našli nekoliko kvadrata za organizaciju multifunkcionalnog kutka. U ovom make-up corneru smo kombinirali dva sasvim različita stilski komada namještaja. Jedino gdje se slažu to su nogice, znači crne nogice su iste, ali izgledom su sasvim različiti. Zašto smo kombinirali? Znači, uzeli smo ovaj tabore, odnosno kofer. Jednostavno, kada nemamo potrebu za šminkanjem, stavimo unutra make-up i imamo čistu radnu plohu. Ogledalo je dovoljno veliko da se u njemu većina može vidjeti cijela i stilski je povezano s ostatkom prostora rubom koji je vidljiv na svim elementima spavače sobe. Ono što je zanimljivo kod ovog kutka za šminkanje je da on vrlo brzo može postati jedan drugi funkcionalni dio doma koji je u posljednje vrijeme vrlo tražen. Za početak, ženinu šminku smo strpali u kofer, odnosno tabure, stavili sa strane, unijeli svoju torbu sa laptopom, sa svim priborom koje nam treba, adekvatan stolac i to je to. U današnje se vrijeme većina poslova radi na laptopima i za njihovo obavljanje nije potrebna velika radna ploha. Ovakvo je rješenje idealno upravo za takve poslove. Velika radna ploha možda i ne treba, ali ovaj je komad namještaja nezamjenjiv. Vrlo nam je važno da i koristimo adekvatan stolac za rad. Tabure baš nije najbolje rješenje, stoga odaberite neki ili anatomski stolac ili ga posudite iz blagovolnice. A kad smo već kod radnog prostora za koji smo posljednjih mjeseci tražili kvadrate u svakom kutku doma, evo koje je rješenje nakon posebne radne sobe najbolje. Ukoliko nemamo dovoljno prostora za radni kutak u blagovolnici, odnosno dnevnom boravku, što se ni ne preporučuje, najbolje radni kutak smjestiti u spavaču sobu, en zbog privatnosti, što zbog lakšeg obavljanja posla i bit će puno jednostavniji i puno bolje organizacije prostora cijelog stana. Jer u spavačoj sobi nećete gubiti previše vremena na hodanje ili usputno gledanje televizora koji je upaljen, već ćete se fokusirati na posao i što prije odraditi svoje obveze. A evo što vam je zato potrebno. Ukoliko želimo stvoriti neki adekvatni radni prostor, potrebne su nam tri stvari. Za početak vrlo dobar stol, stolica i prostor za skladištenje naših stvari. Dakle, ako vam spavača soba nije veličine kreveta, u njoj se uvijek može naći i jedan kvadrat koji možete pretvoriti u kutak s funkcijom koja vam je sada potrebna. Bilo da je riječ o odmaranju, uljepšavanju ili koncentriranom radu.